Dolazak srpskog patrijarha u Budvu prvi je nakon 27 godina. 1992. ove krajeve posjetio je tadašnji patrijarh Pavle. U besedi dobrodošlice, mitropolit crnogorsko-primorske Amfilohije kazao je kako je dolazak Irineja veliki dar Božji, te da je u manastir Podlastva dolazio i Sveti Sava i svi patrijarsi i da ga okupljeni vjernici dočekuju sa ljubavlju. Srpski patrijarh u posjetu Crnoj Gori dolazi u trenutku velikih konfrontacija Srpske pravoslavne crkve i države oko donošenja novog zakona o slobodi vjeroispovijesti, koji u jednom članu predviđa vraćanje u državno vlasništvo vjerske imovine građene prije 1918. godine, čemu se SPC oštro protivi, tvrdeći kako je riječ o pokušaju otimanja crkava i manastira Srpskoj crkvi, da bi se oni dali na upravljanje Crnogorskoj pravoslavnoj crkvi, koju SPC ne priznaje. Sa druge strane, Crnogorski pokret, na čijem se čelu nalaze zvaničnici Crnogorske pravoslavne crkve, podnio je više krivičnih prijava protiv organizatora proslave u Budvi, tvrdeći kako je ona zasnovana na spornim faktima, jer se tvrde nazivom skupa šalje poruka da Boka nije dio Crne Gore. Tvrdi da su neistine da je Srpska crkva autokefalna 8 vjekova, a Svetoslavlje isto toliko prisutno u Boki, jer je smatraju Srpska crkva autokefalni status stekla te 1922. dok je Svetoslavlje tvrde kao političko-šovinistička ideologija osmišljeno pred Drugi svjetski rat. Ovaj pokret podnio je Vrhovnom državnom tužilaštvu u Podgorici krivičnu prijavu protiv organizacionog odbora manifestacije na čelu sa mitropolitom Amfilohijem zbog krivičnih dijela djelovanja protiv ustavnog uređenja i bezbjednosti, izazivanje racionalne rasne vjerske mržnje, devastacije i prisvajanje kulturnog dobra. Pokret je tražio i da se Srpskom patrijarhu zabrani ulazak u Crnu Goru zbog prošlogodišnje izjave da u Crnoj Gori crkvi gore nego pod Osmanlijama, a Srbima nego u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Uoči ove posjete, mitropolit crnogorsko-primorski sastao se sa crnogorskom premijerom, nakon čega je saopšteno da će dvije strane nastaviti dijalog u vezi sa preporukama Venecijanske komisije na prijedlog zakona o slobodi vjeroispovijesti.